Kultura i navika pjevanja veoma je slaba u našem društvu. Mediji propagiraju pjevanje i promovišu znači pjevače i muziku ljudima, konzumentima koji to gledaju na televiziji. Ali generalno pjevanje, kao djelatnost, kao umjetnost se slabo promoviše u društvu. Promoviše se obično sviranje instrumenata određenog žanra, tipa narodna muzika, ali se kao aktivnost, slobodna aktivnost, ne promoviše pjevanje, već se kroz medije promoviše konzumacija, pasivna konzumacija sadržaja. Na primjer, narodu se nude sadržaj, na primjer, gdje će narod da bude posmatrač. Ide se parolom hljeba i igara, pa se tako reklamiraju, znači, sportski događaji gdje će narod, znači, masa da bude posmatrač, potom se promovišu predstave, izložbe neke, nečega, radova, umjetničkih dijela. Potom se predstavljaju nekakvi sajmovi ili nekakve priredbe, događaji i neke godišnjice nečega gdje će narod da bude puki posmatrač i upijač, konzument nekog sadržaja koji veoma mali broj ljudi izvodi. Na primjer, predstavu neku izvodi veoma mali procentat ljudi u odnosu na veliki procentat ljudi koji posmatra tu predstavu ili film. Dakle, na sajmu se predstavljaju neki ljudi, nešto predstavljaju, neku uslugu, a veliki broj ljudi dođe samo da posmatra i ništa ne radi konstruktivno. Posmatrajući znači pjevanje kao aktivnost, da se primijetiti da, što se tiče pjevanja, ono je veoma malo zastupljeno u našem društvu. Postoji znači crkveni horovi u nekim gradovima, postoji znači pjevanje horsko, na par mjesta ženski i muški horovi postoje. Poslije takmičenja u narodnim i zabavnim pjesmama, savremenim, modernim, gdje amateri mogu da pjevaju, ali ne postoji neka pjevačka škola koja bi naučila ljude da pjevaju pravilno. Ako i postoje neke škole, one su orijentisane na crkveno pojanje ili na opersko pjevanje ili na nešto što se rijetko i u praksi i koristi. Ne postoji, na primjer, škola pjevanja da se nauči dobro pjevati narodna ili zabavna muzika koja je i tražena na različitim događajima u našoj republici, kao što su svadbe, sahrane, kao što su različiti događaji, krštenje, rođendani i tako dalje. Dakle, ne postoji, što se tiče to sahrana, tu se izvinjavam, dakle, ne postoji, na primjer, neka škola koja će obrazovati čovjeka kako da pjeva u crkvi, kako da recituje molitvu ili da izreče na liturgiju, znači, te pjesme. Ne postoji škola ili kurs da se nauči pjevati, na primjer, za priredbe, svadbe ili krštenja, proslave. Obično rijetki pojedinci samo inicijativno pjevaju da bi na svadbama pjevali većini ljudi. Dakle, većina ljudi je neupućena u tajne pjevanja kao takvog i većina ljudi, znači, ne pjeva, već je puk i slušalac i pasivni posmatrač, upijač pjesme. Dakle, mana je tu što narodna i zabavna, znači, muzika nemaju instruktore i škole za pjevanje, dok
tamo neka klasična muzika, klasična pjesma, crkvena pjesma, operska pjesma, ima neke svoje kurseve, ali to je i neprimjenjivo u realnosti i u stvarnosti. Ko će da sluša operskog pjevača ili koga zanima crkveno pojanje van liturgije. Tako da i one škole koje uče pjevanje uče nešto što je nepraktično, nepotrebno i ne doprinosi druženju, društvu i svakodnevnom životu i svakodnevici ljudi. Jer gdje se god okrenemo, popularna je narodna i zabavna muzika, a pjevati nju znači mogu samo oni koji su upućeni u to i koji se zato zanimaju, dok narod obični znači više sluša nego što pjeva. Narod znači, u narodu vlada neznanje o pjevanju. Kao i svaka aktivnost, postoji znači utvrđeni način kako se nešto radi. Ako u sportu postoje pravila za izvođenje određenog udarca, poteza, tako i u pjevanju postoji određeno pravilo kako se pjeva. Uobičajena je predrasuda da se pjeva, da se nešto pjeva, dakle, zato što zbog nekog talenta. Neko je dobar pjevač zato što ima talent. Ne, talent je samo 1-2%, a ostalo je vježba i praksa. Tako da naše društvo gubi zbog toga što ne postoje znači škole za pjevanje, znači škole narodne i zabavne muzike, za ove normalne popularne muzike. Ne postoje znači kultura pjevanja, niti prilike velike postoje da narod pjeva. Što se tiče plesa, glume i drugih umjetnosti, prilike postoje, ali što se tiče baš kao konkretno pjevanja, prilika je malo. Postoji u okviru kulturno-umjetničkih društava, dakle igranje uzičkog kola, pjevanje nekih tih krajiških, starih, šta znam, nekih arhaičnih pjesama, ali konkretno pjevanje, znači obične, sadašnje, savremene, narodne muzike i profesionalno pjevanje, znači zabavne muzike, takve škole i takve obuke ne postoje, već se sve to dešava na amaterskom nivou ili kroz neka takmičenja preko televizije, na primjer Zvijezde Granda ili tako nešto. Također ne postoji u narodu navika da pjeva, sve manje se pjeva. Sjećam se svoga djeda koji je pjevao partizanske pjesme, imao je običaj da ih zapjeva tokom dana u slobodno vrijeme, imao je znači nekakvu naviku da ih pjeva. Danas omladina pretežno sluša. Znači danas je taj problem što je narod postao pasivan što se toga tiče. Dakle, narod sluša muziku, sluša pjevanje, a rijetko, vrlo malo, sam stvara muziku i sam pjeva. Dakle, i druge aktivnosti također trpe. Mislim da možemo znači pokazati da što se tiče pjevanja, narod zaista, dakle, veoma malo pjeva, a puno sluša kako drugi pjeva. To je interesantno. A mislim što se tiče drugih aktivnosti, također narod je postavljen u tu poziciju da trpi i konzumira pasivno, a da ne stvara umjetnost. Narod je izložen sadržajem medijskim, narod trpi, narod gleda, narod čita, a sam narod ne stvara. Narod ne stvara umjetnost. I dakle, narod
Čak i ono što je neprofitabilno narod ne radi, a kamoli ono što je profitabilno od umjetnosti narod također ne radi. Dakle, što se tiče umjetničkih djelatnosti, narod je tu tanak, narod, istina je da narod znači proizvodi, radi i zarađuje novac generalno. Ali što se tiče dakle, nekakvih umjetničkih djelatnosti kao što je muzika, kao što je pjevanje, pokazuje znači praksa da danas narod raja, omladina ne želi da stvara, već pasivno prima stimuluse sa strane.